pozdrav po Matoharu i dobrodošli u još jedan klip. Znači ovaj klip će biti samo obavijest. Znači ovo je prvi put kad snimam sa mojim novim računalom, mislim sa laptopom, klip. I dalje ću sada snimati i sa mobitelom i sa laptopom, igrice i sve to. Znači ovo je samo obavijest. Oprostite što su klipovi tako kasno uploadani i oprostite što ponekad ne snimam, znači snimam ponedjeljak i onda tek u srijedu. Znači imam posao, radim od 8 do 4, kada dođem doma je pol 5. Kada se preskinem na jedem i to sve je već oko 5, znači oko pol 6 tek mogu početi snimanjem. I onda kada uredim video, kada ga renderam i sve to, kada ga prebacim je već kasno, ali od sada od danas ću snimati znači svaki dan kao i prije, znači od ponedjeljka do nedelje. U subotu i nedjelju će vjerojatno biti klip prije ili kasnije uploadani, a od ponedjeljka do petka će biti kasnije. Znači evo, i da, samo da nešto kažem, znači top 5 najboljih YouTube networka, mislim koji najveć plaća. Fullscreen koji jako teško ući unutra, znači meni ne daju. Imaju znači postotak koji vama daju od novci koji vi dobite od YouTube-a, znači 60 na početku, 70 poslije i 80 kada sljedeći već YouTuber. Broadband TV na kojemu sam ja, znači tu možete ući unutra, ali morate isto biti malo veći network, ja imam 1500 subscribera skoro, 200.000 prikaza, tako da mene su primili. Curse network, tu znači morate biti dosta veliki YouTuber i channel vam mora biti samo za gaming, znači samo igre. Freedom, nemojte iditi unutra, za njih ne znam baš, to morate malo pregooglati, ali vidim da imaju CPM grade A, a moj ima B, ali mi je još dosta dobar. I znači ljudi, to je bilo kao channel update, znači snimat ću svaki dan, oprostite što tako kasno snimam i sve to, ali radim i ne mogu sve, znači to je preklik na laptopu, imam samo Zulu, moram se skinuti na igrici da ću snimati sa laptopa i da ljudi, to je bilo to, hvala puno gledanju i pozdrav, i da, sa facecamom ću početi snimati. Bok ekipo.